te vijesti iz grada Gospića. Cijenjeni visoki gosti i uzvanici, dame i gospodo, drugarice i drugovi, pozdravljam vas na današnjem komemorativnom skupu na ovom mjestu posvećenom tisućama nevinih žrtava. Ovdje smo da s pijetetom odamo dužnu počast nevinim žrtvama monstruoznog i genocidnog ustaškog zločina u kompleksu logora Jadovno, koji se odvijao u proljeće i ljeto 1941. godine. Ovdje smo da bi sačuvali i istaknuli povijesnu istinu o ovom stratištu. Samo dan nakon proglašenja nezavisne države Hrvatske, 11. travnja, ustaše su počele hapsiti Srbe Gospića i okolice, te ih uz zvjersko zlostavljanje zatvarali u kaznionicu okružnog suda i njeno ograđeno dvorište. Tokom svibnja 1941. godine ustaše dovoze s cijelog područja NDH stotine i stotine muškaraca, žena i djece. Kad je logor postao premalen, Ministarstvo unutarnjih poslova NDH na čelu s Andrijom Artukovićem na Velebitskoj zabiti i na otoku Pagu, daleko od očiju ljudi, osniva kompleks logora Jadovno. Katastrofa logora je u tome što je za vrijeme njegovog postojanja od 11. travnja do 21. koloza u njemu ubijeno oko 40 tisuća ljudi, Srba, Židova i Roma, samo zato što su bili druge nacionalnosti i vjeroispovijesti, i Hrvata koji su Hrvatsku vidjeli drugačijom od ustaške NDH. Ustašama je najumiljenije sredstvo za ubijenje bila macola, malj, kojim bi usmrćivali većinu žrtava, a najčešće žene i djecu. Za razliku od svojih nacističkih gospodara, ustaše nisu podizali tvornice smrti za masovna umorstva, već su za to iskoristili prirodne, bezdane kraških jama ili iskopane masovne grobnice. Logor Jadovno je zatvoren nakon što je 16. kolovoza Mussolini zahtijevao reokupaciju zone B, koja je prema rimskim ugovorima pripala Talijanima. Posljednjih oko 2000 zatočenika Jadovnog ustaše nisu uspjeli pobiti, pa su ih prebacili u logor Jastrebarsko, a preživjeli iz Jastrebarskog u novo osnovani logor Jasenovac i tako su postali njegovi prvi zatočenici. Postavlja se pitanje tko je i u čije ime činio zločine. U NDH zločine su činili prvenstveno osobe odgojene u klerofašističkom duhu. U akcijama formiranja ustaških milicija i postrojbi sudjelovali su i pojedini svećenici, o čemu postoje brojni dokazi. Bivši Pavličev ministar Artuković izjavio je na suđenju u Zagrebu da su se ustaše u svemu pridržavale nauka Katoličke crkve. Za te ideje nisu se ustezali ubijati ljude druge vjere, nacije i rase ili ljude drugog mišljenja. Kako inače objasniti da su samo par dana po uspostavi NDH zaredala masovna ubojstva Srba, Židova, Roma, Hrvata itd. itd. I danas imamo u Hrvatskoj onih koji ističu samo vjeru, naciju i obitelj kao jedne vrijednosti. I danas pojedinci i grupacije brane zločince i zločine, iako u tom vremenu i zločinima znaju samo iz propagande i vjerojatno iz priče njihovih rođaka. Oni napadaju Josipa Broza Tita i partizane, antifašiste kao ratne zločince. No moraju znati da nije bilo Tita i politike koju je provodio kroz narodno-oslobodilačku borbu, sudbina Srba, Hrvata i drugih naroda izgledalo bi bitno drugačije. Danas, iako živimo u demokratskoj državi, očekivalo bi se da postoji zakon o zabrani širenja rasne, vjerske i nacionalne mržnje, o isticanju nacističkih i fašističkih simbola, ali takav zakon ne postoji. Zato nije ni čudo što slušamo nevjerojatne izjave kojima se brani ustaški poredak i njihova zlodjela.
bilo bi dobro osuditi nosioce znači fašističkih ideja, jer oni stvaraju preduvjet za nove podjele, netrpeljivost i mržnju. Pozivamo stoga cjelokupnu hrvatsku javnost da osudi negativne i štetne pojave i da dokaže da je dijelom europskog civilizacijskog društva koje njeguje najviše demokratske tekovine. Hvala vam.